Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav iz Osijeka, iz gradskog vrta gdje evo hrvatska reprezentacija nogometna ponovno gostuje u osvit svjetskog prvenstva u kojem, kao što već znate, naša reprezentacija ne sudjeluje, ali ovo je jedna od tih utakmica koje trebaju poslužiti da se takve situacije čim rjeđe događaju i da Bilićevi izabranici čim spremni u novi ciklus kvalifikacija na jesen, u ciklus kvalifikacija za novo evropsko prvenstvo 2012. godine. Protivnik Hrvatima je Wales, drugi put u povijesti kako igra naša reprezentacija, prvi put također u Hrvatskoj 2002. u Varaždinu, bilo je 1-1, tada je Davis zabio gol za Wales, a izjednačio je Petrić koji će igrati i danas. 17 stupnjeva Celzija, visoka relativna vlažnost, padala je kiša prije 2-3 sata, kiša još prijeti, no nadam se da neće više biti nikakvih vremenskih nepogoda. Vidite kako izgleda nebo iznad gradskog vrta. Nadam se da će ovih otprilike 13.000 gledatelja, koliko je za sada ovdje, imati sve idealne uvjete i vidjeti jednu dobru igru i pobjedu hrvatske nogometne reprezentacije. Ono što smo vidjeli prije nekoliko dana u Klagenfurtu, kad je Hrvatska pobjedila Austriju sa minimalnih 1-0, ali odigrala impresivno, dobro kontrolirala dvoboj i stvorila još niz prilika, obećava da bi tako slično moglo biti i protiv Velsa. Ovdje traje čitanje sastava naše i velške reprezentacije, pa će za koji trenutak uslijediti intoniranje himni. Samo kratko, sastav Hrvatske vidjeli ste i u našoj uvodnoj emisiji. Stipe Pletikosa nakon 14 mjeseci vraća se na gol, na treninzima brani izvrsno, vidjet ćemo kako će to biti u prijateljskoj utakmici, pravoj utakmici. U obrani Crna, Lovren, Šimunić, Trinić, Rakitić, Vukojević, Modrić i Mandžukić u veznom redu, Petrić kao druga špica i naprijed Nikica Jelavić. No evo himni. Bila je to velška himna, sada će puhački orkestar iz Valpova izvesti Lijepu našu.
broj sastava Velsa, Hennessy, Ricketts, Gunter, Williams, Morgan, Njatanga, Stock, Edwards, Church, Earnshaw i Dorman. Puno izostanaka u Velsu, ali o tome nešto malo kasnije. Vels igra u sustavu 5-3-2, gdje je Hennessy iz Wolverhamptona na golu. Tri srednja branića, Morgan, Williams i Njatanga na bokovi, Gunter i Ricketts u vezi, Edwards, Stock i Dorman. I naprijed brojevi 9 i 10, Simon Church iz Readinga i Robert Earnshaw iz Nottingham Foresta. Čovjek koji je u ovom aktualnom sazivu reprezentacije Velsa i najbolji strijelac nakon Craiga Bellamija koji ne igra. Earnshaw je postigao 14 golova za reprezentaciju, Bellamy 17, a ovo je John Tošak, 61-godišnji izbornik reprezentacije Velsa, svojedobno legenda Liverpoola 70-ih godina kad je u kombinaciji s Kevinom Keeganom oduševljavao svijet. Još jednom, postava Hrvatske, Pletikosa, Srna, Lovren, Šimunić, Strinić, Rakitić, Vukojević, Mandžukić, Petrić, Modrić i Jelavić, dakle sa nekoliko izmjena u odnosu na startnu postavu iz Klagenfurta. Pletikosa igra i Lovren od prve minute, kao i Rakitić koji je bio s mladom reprezentacijom. Slaven Bilić inzistira da, bez obzira što se igra protiv protivnika koji je došao u dosta oslabljenom izdanju, ova utakmica mora biti ozbiljna, mora se trkački dobro odraditi i mora se pokazati želja i volja da se bude dio hrvatske nogometne reprezentacije. Slovenci će voditi ovaj dvoboj. Slavko Vinčić je sudac, pomažu mu Gregor Rojko i Milan Kogej, a Damir Batinić, tu domaći kadar, je četvrti sudac. Reprezentacija Velsa desetkovana, ili možda s obzirom da po analizi velskih novinara ih nedostaje 15 od nekog idealnog saziva reprezentacije, da izmislim i novu riječ, reprezentacija Velsa 15-kovana. Nema Arona Ramseya iz Arsenala koji je slomio nogu, pa nema četvorice velikih, Craiga Bellamija, Gareta Bale-a, Jamesa Collinsa i Simona Davisa, nema i jednog koji je tu gotovo na njihovoj razini, Denija Gabidona iz West Hama, a nedostaju još i nešto manje poznati Collison, Crofts, Evans, Cotterill, King, Allen, Ledley, Vaughan i Early. 15 igrača, dakle, koje je običavao pozivati John Tošak ili koje je pozvao i sada zbog toga što su izostali neki drugi, pa su onda i oni otkazali, ovdje nema, što pokazuje da reprezentacija Velsa ima velike probleme. Neki su otkazali zbog ozljeda, neki zbog privatnih problema, a dio njih bio je zauzet klubskim obavezama. Tri igrača Velsa su sudjelovala u jučerašnjem finalu kvalifikacija za Premiership, gdje je Blackpool pobjedio Cardiff 3-2 i plasirao se u elitni razred engleskog natjecanja. Prvi napad Hrvatske na ovoj utakmici ide tamo preko desne strane, ali dosta su već disciplinirano povučeni nogometaši Velsa. Sada se tamo nudi Striniću Nikica Jelavić, onda Luka Modrić, ima puno prostora tamo po desnoj strani, evo Srne s te pozicije i nije prošla lopta, ali onda Vukojević natrčava i ništa od svega toga. Samo da kratko završim i ovu priču o Velsu. Najveći problem imaju sa svojom prvom zvijezdom, Craigom Bellamijem, koji je službeno otkazao zbog ozljede gležnja, ali ovo je već peta prijateljska utakmica za redom na kojoj Craig Bellamy iz Manchester City-a ne igra i pitanje je hoće li više uopće dobiti Tošakov poziv. Spasio je Sam Ricketts, jedan od ovih premier ligaša, jedan od dvojice premier ligaša, Ricketts s brojem 2 je iz Boltona. Kapetan Williams, Ashley Williams iz Swansea. No, dobro su pokriveni prema naprijed svi žuto-zeleni i mora lopta natrag do Hennessy-a, pa onda da on nešto organizira sa svojom užom obranom. David Edwards. Morgan. Tu je Šimunić, pa onda Strinić. Otrese olako Morgana. Još jednom Šimunić. Modrić.
guran s leđa, ovdje Ivan Strinić i bit će slobodan udarac za Hrvatsku, ali vraća Slavko Vinčić to na mjesto gdje je prekršaj bio, da se lopta smiri i onda korektno izvede. Srna i Mandžukić okupiraju desnu stranu našeg veznog reda i napada. Crna na bočnoj poziciji, pa bek, ali danas se očekuje puno, puno njegovih izleta prema naprijed. Rakitić. Strinić. Traži loptu Mandžukić, ali ispred njega intervenira gostujući broj 4, to je kapetan Ashley Williams. On je kapetan kad nema Bellamija, rekoh malo prije, Bellamija nema često, dakle Williams je često u zadnje vrijeme kapetan. Luin Njatanga je krivo predao loptu, evo sada šanse za Hrvatsku, to je Mandžukić uputio loptu u sredinu i nije uspio doći Petrić na vrijeme za šut. Na ovoj suprotnoj strani već je probleme riješio Đao Šimunić. Odlično, bučno, razigrano, razdragano navijanje, kao i uvijek kad reprezentacija gostuje u Slavoniji, ovdje zdušno bodre svaki potez naših, nadam se da će uskoro biti još vatrenije i uzbudljivije pred Hennessyjevim vratima, možda već sada. Rakitića ima prostora za šut i zaleđe, zaleđe, ništa od ovoga, primio je Mario Mandžukić loptu iza leđa belške obrane. I ova ponovljena snimka i usporena pokazuje da je stvarno i bilo tako. Ovoga puta Church viši od Šimunića, ali evo lopte u rukama Stipe Pletikose. Srna. Lovren. Rakitić pod pritiskom, loptu natrag vraća Vukojević. Srna. Crna otvorio drugog bočnog Ivana Strinića. Petrić, Rakitić, Petrić, dobro, opet lopta do Srne. Teren je mokar, može se pucati iz daleka, ali onda taj udarac mora biti drugačiji nego ovaj koji je izveo Dario Srna, koji se, evo opet kiše, koji se, kao što znate, nedavno oženio i dobio je za nagradu ovo bračno putovanje u Klagenfurt i u Osijek. Šimunić. Ne uspjeva Jelavić doći do te lopte, ali zato uspjeva Vukojević. Srna. Tamo na toj strani gdje je Srna, ali sad loše vraćena lopta i ide naprijed i dobit će sada vjerojatno žuti karton Šimunić. Je li to Šimunić napravio prekršaj ili... Lovren prekršaju, pokušaju hvatanja ovog Roberta Emshova kojeg sam spomenuo na početku. Evo kako se lako dogodi nekakva pogreška i odmah sjevne šansa pred vratima hrvatske reprezentacije. Jedna neprecizno, netočno ostavljena lopta i isjurio se brzi i neugodni Robert Ernšov prema vratima. Zaustavio ga je Dejan Lovren po cijenu žutoga kartona. 30 metara od vrata, lopta namještena na slobodan udarac za Velšane. Tu je
Brian Stock iz Doncastera nije uspio prebaciti zid, pa onda ide na kombinaciju, međutim bježali su njegovi suigrači iz zaleđa i uhvatio je lako Pletikosan. Evo sada malo više prostora za Luku Modrića koji se izvukao na lijevo krilo. Modrić i Morgan, pa onda utrčava Rakitić i evo šanse za naše, međutim snašli su se gosti. Opet puno prostora za Enšova. Enšov, lagan, brz igrač, hitri, 29-godišnjak. Evo još jedan sada njegov neugodan prodor, ali procjenjuje sudac Slavko Vinčić da ovdje nije bilo prekršaja, već je u pokušaju da stane i promijeni smjer, jednostavno bez prekršaja otklizao Enšov. Ali za sada prvo ime gostiju, kao što i kaže ta njegova statistika, 48 utakmica, 14 golova za Vels. Rakitić, Petrić, Modrić, Strinić. Vukojević. Modrić. Još jedna lopta nadomak kaznenog prostora. Petrić pomaže organizirati taj napad i tamo su Mandžukić i Jelavić pred vratima, ali bez obzira na ovaj efektan pokušaj Jelavića nema opasnosti za vrata Wayne Hennessy-a, međutim vidi se visoki stupanj angažiranosti naših, što je i normalno. Kvalifikacije počinju uskoro, neće biti puno prilike za nametnuti se izborniku, jer pokazale su ove utakmice da Hrvatska ima širinu i ima igrača koji kucaju na vrata reprezentacije na gotovo svim pozicijama i lakše se puno nametnuti kroz utakmicu nego kroz treninge, jer zapravo treba uopće zaslužiti da budete dio popisa onih koji će se pripremati za pojedine susrete. Još jednom zaustavlja igru Vinčić, tamo je dobio Mladen Petrić udarac u glavu i bit će slobodan udarac za naše. Eto prilike za Darija Srnu recimo da oproba svoj udarac sa ove pozicije koja je vrlo izazovna za dobroga pucača. Prošlo je 10, uskoro će i 11 minuta igre. Živa utakmica u Osijeku za sada bez golova. Tu je i Rakitić spreman i on pucati bude li trebalo, ali prvi izvođač sa ovih pozicija je Dario Srna, baš mi se čini idealna pozicija za njega, široki, veliki, živi zid Velšana, da vidimo u kakvoj je formi pucač koji Srna, još će malo trebati doraditi ove udarce. Nije bilo baš daleko od okvira gola, ali nije pogodio, a to se broji. Još jednom Šimunić ispred Čerča. Srna. Vukojević. Srna, Vukojević traži loptu Modrić na drugoj strani, ali presporo je to išlo i bez prave ideje. Izgubio je loptu Vukojević. Pokušaj gostiju da preko Riketsa nešto naprave. Prekršaj na Edvardsu. Rikec, pa onda
ispred Churcha uzimaju loptu naši. Sad bi se trebalo brzo otvoriti jer su ostala tri ili čak četiri Velšanina izvan igre u ovom trenutku, ali već su se vratili i popunili ona mjesta koje zauzimaju u fazi obrane. Mandžukić. Šimunić, Rakitić, Lovren Pasrna. Rakitić, Strinić, sad bi Strinić mogao povući jer ima prostora. Rakitić, nudi se Modrić tu na rubu kaznenog prostora. Rakitić ide na ubačaj na drugu stranu i nije uspio stići na vrijeme Dario Srna da bolje zahvati ovu loptu, ali nije bila loša ideja jer igrači koji su stajali tu oko kaznenog prostora su navukli u sredinu gotovo sve svoje čuvare, a Dario Srna je došao iz drugoga plana, no ipak nedovoljno precizno ili nedovoljno brzo. Opet Strinić. Međutim, ne da lopti proći Edwards. Rakitić. Vrlo duboko u polovicu Hrvatske, vraća se po loptu Luka Modrić, gotovo do pozicije Ivana Strinića. No za sada nekako Hrvatska više preferira proboje preko desne strane. Strinić, evo Modrića. I Ernšov je pročitao njegovo dodavanje prema Vukojeviću. Church, Ernšov, ispred njega Lovren, puta na vrijeme i to je ispala dobra asistencija za Strinića. Ima Mandžukića s druge strane. Akcija prema Petriću, ode lopta po klizavom terenu dalje od našega igrača, ali još je potencijalno opasno. Evo Strinića, međutim pričekao ga je tamo Morgan i kad je spustio loptu na travu, Morgan mu ju je odnio. Church. Dobar potez Edwardsa. Church. Vukojević. Modrić. Modrić sada nema puno rješenja, ali našao je jedno. Gusto traga sa petoricom igrača u zadnjoj liniji, pa onda još četvoricom ispred toga u dva reda. Kao da je dobio inspiraciju gledajući sinoć finale Lige prvaka, John Tošak i formaciju Intera u trenucima kad Bayern ima loptu, tako je ovdje otprilike posložio i svoje igrače i čeka i vreba neku loptu kakva se bila otvorila tamo kod one pogreške. Nadam se da s reprezentacijom Velsa nije došao nikakav Milito. Srna i Vukojević zajednički rade prekršaj na jednom od debitanata u velškoj reprezentaciji, Andyu Dormanu, koji je igrač škotskog St. Mirena i evo sa 28 godina je dočekao da debitira u državnoj reprezentaciji. Vels je inače u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo bio četvrti u skupini za Njemačke, Rusije i Finske, a ispred Azerbejdžana i Lihtenštajna. Evo vidimo ovo. Odbili su naši, to bio Lovren, pa onda će pokušati Dorman organizirati drugi napadački val i nije to loše, ali snašli su se reprezentativci Hrvatske. Lako je zapamtiti kako su Velšani prošli jer nisu ni jednu utakmicu odigrali bez pobjednika. Pobjedili su
po dva puta ove ispod sebe, Azerbejdžan i Lihtenštajn, a šest utakmica protiv Njemačke, Rusije i Finske su izgubili. Mogli ste čuti u uvodnoj emisiji za kvalifikacije za Euro 2012. Za njih su, mislim, u preteškoj skupini s Engleskom, Švicarskom, Bugarskom i Crnom Gorom. Evo Čurča koji se sada izvukao, Enšov u sredini nepokriven, međutim nije uspio gurnuti Čurč loptu, odnosno presjekao je to dodavanje Joe Šimunić, ali ovo je sada već djelomično zabrinjavajuće jer u 19. minuti drugi put uspijevaju Velšani prodati obećavajuću kontru. Da je Čurč gurnuo tu loptu u sredinu, ostao bi na 10-11 metara Robert Earnshaw sam protiv Stipe Pletikose, drugi naš igrač koji je bio tamo, Lovren, mislim da mu je bio predaleko, ali nije bilo potrebe za intervencijom. Korner za Wales, skače kapetan Williams, ali ostaje previše ispod lopte. Aut za naše. Strinić, Modrić. Rakitić. Strinić. Petrić. Nova lopta za Petrića, sada sasvim desno, pa je tu i Crna, pa onda još pojačanja od traga, Rakitić prema sredini, Mandžukić, Mandžukić, i uspio mu je ući u šut Craig Morgan. Još je napad Hrvatske, novi skok Velšana, pa onda pokušaj voleja Ivana Rakitića koji završava u bloku. Prekrasan gol za mladu reprezentaciju, zabio je u srijedu Ivan Rakitić. Ovdje mu želimo još jedan sličan u njegovom 26. nastupu za A vrstu. Dosta teško lopta dolazi do našeg najisturenijeg igrača Nikice Jelavića, koji je za sada izgubljen tamo između gusto postavljene obrane u žutim dresovima. Njatanga, dupli pas Edwardsa i Stoka, izgubio je Stok loptu i sada nešto više prostora za igrače u hrvatskim dresovima. Mandžukić na drugu stranu, ali to je loše, to je lopta nikome od naših i uspijevaju zagraditi da ode u aut Craig Morgan. Za sada Velšani dobro pariraju našim reprezentativcima. Rekao je Slaven Bilić da njega baš ne tješi nešto previše što je Vels došao u ovako B sastavu pojačan s nekolicinom igrača iz mlade reprezentacije. Zapravo bi bilo bolje za Hrvatsku da je došao u najjačem sastavu, ipak je ovo prijateljska utakmica, pa da se onda protiv najboljeg sastava protivnika vidi gdje smo i što smo sa ovim kadrom kojeg ima trenutačno na raspolaganju Bilić. Ali kaže, nema veze što oni igraju u drugoj engleskoj ligi, druga engleska liga, pa čak par igrača iz treće su ozbiljne lige, jače od nekih evropskih prvih liga. Evo lopte za Jelavića, Jelavić i neće, neće. Prošla je sa strane, ali baš kad sam ga prozvao prije minutu, dvije, pobjegao je Nikica Jelavić svom čuvaru i ovo je bila najbolja prilika za naše u 23. minuti. Dugi sprint, izbjegao je zaleđe, fino primio loptu i nije puno nedostajalo da Hrvatska povede u Osijeku.
Nikica Jelavić, igrač Bečkog Rapida, ali na meti, zahvaljujući svojim dobrim igrama i u Austriji i u europskom natjecanju, na meti mnogih klubova iz jačih liga, prvenstveno iz Bundeslige. Ershow je pronašao tamo slobodnoga Dormana. Dobra lopta pred vrata i Vels vodi 1-0. Ne, ne vodi, mislim, zaleđe. Zaleđe, raduju se Belšani, ali samo za kratko zastavicu podiže Gregor Rojko i pokazuje da taj gol ne vrijedi. I bilo je zaleđe, bilo je zaleđe, to se ovdje vidi neveliko, ali zaleđe je i ispravna odluka slovenskih sudaca. Međutim, bez obzira što je ostalo 0-0, opet razlog za zabrinutost na našoj klupi, ne zbog čovjeka koji zaleđa ubacio loptu u mrežu, nego zbog toga što je Dorman ostao potpuno čudno sam tamo na lijevoj strani napada Velšana, odnosno na desnoj strani hrvatske obrane. Uzvraća Petrić, korner za Hrvatsku, 24. minuta, bliži se kraju. Rakitić izvodi taj korner, nije uspjela proći lopta prvoga igrača, međutim faul sada Strinića. Godine ima Wayne Hennessy iz Wolverhamptona. Vels je nekako u ovom sastavu najjači na vratarskoj poziciji, jer i drugi vratar, odnosno pričuvni vratar, je prošle sezone branio u premiershipu, to je Bose Myhill iz Hull City-a. Srna, duga lopta prema Modriću, međutim vratio se Edwards, isproveo loptu do svoga vratara. Slavljenička atmosfera u Osijeku, nedostaje samo gol hrvatske reprezentacije, pa da sve to još ode na neku višu potenciju. Bilo je svečano i prije početka susreta, dok se još nismo uključili. Nogometašice ženskog nogometnog kluba Osijek dobile su priznanja zbog osvajanja prvenstva Hrvatske u svojoj konkurenciji. Sada i ponekog zvižduka, onda navijanje opet kao poticaj našima. Trebalo bi malo ubrzati igru, jer sa sporim protokom lopte protiv ove gusto postavljene i rastrčane obrane Velsa neće se tako lako doći u šansu. Sada ovdje je ovo bilo dosta brzo, ali nedovoljno precizno i pobjegla je lopta u aut. Uspio zaustaviti ovu loptu Vukojević, šteta, jer se onda otvarala šansa za dobar protuudar, ali Mandžukić je ukrao loptu, pa sada Petrić i u bloku je opet Williams. Uzeli su naši još jednom loptu, ali sada već postavljena žuto-zelena obrana. Strinić, Modrić sada dosta izvan igre, tu zakovan za out liniju, i onda prekršaj Ivana Strinića.
Modrić igra načet i opterećen umorom od jedne duge, teške sezone u kojoj je imao i onu ozbiljnu ozljedu. Vjerojatno ga neće Bilić voditi u Estoniju na treću utakmicu ovog ciklusa. Možda bi ovdje bilo bolje kad bi Modrić malo više ušao u sredinu i povezao konce igre naše reprezentacije. Barem se uvjeći po onom što smo vidjeli do sada. A sada Mandžukić za Jelavića, sudar Jelavića i Ashleya Williamsa. Da, onda tamo jedan dosta neugodan sudar između Darija Srne i ne znam ko je to bio od Velšana. Srna nije dobro prošao u tom duelu. Nadam se da nije ništa ozbiljnije. Ovo je bio taj dvoboj prvi, a onda u cijelu priču ulazi Srna i dolazi do jednog nimalo nježnog sudara između njega i gostujućeg kapetana Ashleya Williamsa. Robert Earnshaw dobio je žuti karton u ovoj stanci, očito zbog nekog prigovora, jer on nije tamo sudjelovao u akciji, odnosno u faulu na Srni. Prvi put potreba za intervencijom liječničke ekipe hrvatske reprezentacije razvedrilo se ovdje nad većim dijelom obzora u Osijeku, a da vidimo kakva je ozljeda Srne. Srna je igrač koji je izuzetno otporan na ozljede, koji se i poslije najtežih udaraca nekako podigne na noge i nastavi igrati. Međutim, ovo je bilo baš startom, start direktno u koljeno, u nogu, a gostujući igrač Ashley Williams nije nimalo sitan momak. To se dobro vidi ovako uživo. Evo šanse za naše, međutim skočio je tamo Gunter i odbio je tu loptu ispred Dejana Lovrena. Još naši s desetoricom, ali Srna će, čini mi se, biti u redu. Rakitić, došao je Earnshaw i osvojio ovu loptu. Ona priča o angažiranosti u ovakvim utakmicama, čak i kad se igra u šarenom sastavu, da bi se zaslužilo mjesto u reprezentaciji kad taj sastav bude manje više pravi. Pala je na plodno tlo i kod Belšana, očito, jer pokazuju ovi momci iz pričuvnog kadra da im je jako stalo i ovdje su se za sada predstavili u ovih pola sata u vrlo lijepom svjetlu. Pljesak Mandžukiću za onu obrambenu intervenciju kad je popunio poziciju Darija Srne, a hrvatski broj je 11. Dario Srna vratio se opet na travnjak i Hrvatska je sa 11 igrača. Šimunić. Lovren. Izbio je Luin Njatanga. Pletikosa, međutim Stok je tamo. Mandžukić, Petrić. Evo Modrića u sredini, ostavljena lopta za Petrića. Uz Petrića hita brzi Edwards. Petrić i iznudio je udarac iz kuta Mladen Petrić. Evo i bivšeg reprezentativaca Borisa Živkovića. Gleda što rade njegovi nasljednici u hrvatskom dresu. Još jedan korner za naše, opet Rakitić. Jedna puta bolje izveden korner nego onaj prvi, ali nema pravog udarca prema vratima. Opet je Dejan Lovren bio taj naš najbolje postavljeni skakač, ali nije uspio usmjeriti loptu prema vratima.
4 udarca naših, ali još ni jedan u okvir gola. Najopasniji je onaj Jelavićev u 22. minuti koji je prošao tik pokraj praznog gola. Tako varaju ove nule kod Velšana. Imali su jedan gol koji opravdano nije priznat zbog zaleđa, ali akcija bila dobra. I imali su Velšani onaj bijeg Anshowa, zbog čega je žuti karton nakon faula zaradio Dejan Lovren. Modrić, Šimunić, Rakitić, Srna, Šimunić, da, Rakitić, visoko su izašli sada Velšani, pritišćući našu zadnju liniju. Krenuli su vrlo ambiciozno Church i Ernšov na Lovrena i Šimunića. Priključio se Rakitić da bi pomogao da se to iznese, ali onda lopta nije bila prava. Spustio je Rikec, pa Edwards, i Edwards u aut. Rakitić, Modrić. Modrić za Darija Srnu. Dogodilo se ono što sam priželjkivao, sad je Crna u sredini igrališta, odnosno Modrić, oprostite, u sredini veznog reda naše ekipe i nadam se da će stvari krenuti nabolje. Rakitić tražio je Strinića, nije prošla lopta. Zamijenili su pozicije Rakitić i Modrić, ali sad se Hrvatska mora obraniti. Opet jedan ambiciozan napad gostiju. Čerč je tamo prošao pokraj Srne. Enšov je ponovo u zaleđu, ali Čerč je okušao udarac i zaradio aut. Još od ranije zagrijavaju se trojica igrača hrvatske reprezentacije, a sada je novu trojicu poslao na vježbanje Slaven Bilić. Na klupi su Subašić, Šildenfeld, Pokrivač, Mate Bilić, Gabrić, Dujmović, Baden, Vida, Čale i Luka Vučko. Jedino što malo kvari ovdje ugođaj su poneka sporadična skandiranja naših navijača. Ima i ljepših pjesama puno od ove koja je aktualna bila malo prije. Prekršaj na Srni. Strinić je prošao sada Edwardsa, ali već je na njemu novi igrač protivnika, no osvojio je više od 50 metara Ivan Strinić, čijom su izvedbom u Klagenfurtu svi bili zadovoljni i Ivan Strinić sada vrlo ozbiljno kuca i na vrata udarnog sastava, iako je to možda previše govoriti nakon jedne utakmice. Ide Modrić i da vidimo što će pokazati slovenski sudac. Bilo je tu možda dodira rukom, ali u klizećem startu velškog reprezentativca ništa. Kao što vidite, igra se dalje, nema 11 terca, a onda nesporazum ili netočno predana lopta Rakitića prema Striniću i ništa od svega toga. To je bio Ashley Williams koji je čisto rukom odnio ovaj ubačaj Luke Modrića. Vrlo teško da bi se to moglo nazvati prirodnim položajem ruke, ali tako je procijenio Slavko Vinčić, tako će i biti.
Evo još jednom sa raširenim rukama iznad glave i lopta ga pogađa u lakat. Vjerojatno bi se našlo sudaca i to ne baš samo jedan ili dva koji bi zbog ovoga pokazali na bijelu točku. Rikec. Strinić je osigurao da to bude aut za naše ispred Brajana Stoka. Evo sad nešto više prostora za Darija Srnu. Srna u sredinu, Mandžukić, Mandžukić i ode lopta na mrežu. Nažalost ne još u mrežu, ali eto, sve smo bliže. Srna za Mandžukića, Mandžukić koji se u reprezentativnom dresu ne može prepoznati u odnosu na samog sebe s kraja sezone u Dinamu, gdje je izgledao dosta anemično. Ovdje onaj Mandžukić u svjetlu kakvom je i dogurao zapravo do reprezentacije. Sretno odbijanje za goste, ali još jedna dobra intervencija Ivana Strinića, pa je onda sve pokvario ovim kompliciranjem. Edwards, i Edwards je bio neprecizan, tamo male poteškoće Darija Srne u primanju lopte. Možda je i on se nehotice malo pomogao rukom, ali igra ide dalje. Još 5 minuta do kraja prvoga dijela, vjerojatno će biti i nešto čudačke nadoknade zbog vremena potrošenog kad je Srna bio ozlijeđen. Bez golova, 0-0. Zaleđe. Malo, ali primjećeno od strane Milana Kogeja. Strinić, međutim tamo nema nikoga ispred njega od Hrvata. Šimunić, Strinić, Jelavić. Aut za Hrvatsku. Luka Modrić ima Darija Srnu dosta slobodnog na desnoj strani. Doći će lopta do Srne, ali preko Vukojevića. Evo sada Srna. Modrić. I Modrić je zaustavljen prekršajem. Opet u poziciji iz koje se može opasno tući prema Henesijevim vratima. Onaj prvi pokušaj pripao je Srni. Srna sada odustaje od izvođenja ovog udarca. To su Petrić i Rakitić, da idemo lijeva ili desna noga. Lijeva noga, Petrić, i lopta ide pokraj gola. Nekoliko fantastičnih, impresivnih pogodaka Mladena Petrića ove sezone u HSV-u. Sjećamo se između ostaloga onih škarica koje je zabio. No, ovdje za sada nije naciljao na pravo mjesto. Guran malo sljeđa Jelavić, ali nije prekršaj. Enshow i iznad njega Josh Imunić. Prekršaj je sada ponovno na Nikici Jelaviću, ovoga puta suđen prekršaj Krisa Morgana. Belški nogometni savez rezervirao je 300 ulaznica za svoje navijače, međutim veliki dio toga je vratio natrag jer došlo je, a recimo, nekoliko navijača manje od 50.
manje čak i od 30 ovdje na tribinama Osječkog gradskog vrta. Može li ovo stići Mandžukić? Ne, ipak Morgan na Ermšova, tamo je više Šimunić, pa onda Rakitić, Rakitić za Mandžukića. Mandžukić traži Petrića, skočuje Njatanga. I sve se to dogodilo u 44. minuti. Sve smo bliže polovici utakmice, sve smo bliže odmoru u poluvremenu u kojem Hrvatska se sada nije uspjela probiti otpor Belšana, iako je većim dijelom susreta imala inicijativu i loptu, ali bez golova, s tim da ni Velšani i par svojih prijetnji nisu bili bezazleni. Evo Strinića i intervenirao je Morgan, aut za Hrvatsku. Morgan igra za Peterborough. Strinić izabrao je Modrića. Modrić ne uspjeva, ali Rakitić osvaja loptu. Tu je stvarno prevelika gužva. Rikec, Edwards. Šimunić, Modrić. Petrić. Šimunić. Otkucava posljednja, 45. minuta. Prošla je lopta do Rakitića. Rakitić se namješta na udarac. Rakitić dobro i Hrvatska vodi. Ivan Rakitić, 45. minuta, 1-0 za Hrvatsku. Odlična akcija Rakitića koji je dao loptu, osvojio najprije loptu, pa je dao na dupli pas s idejom da mu se vrati baš ovako kao što mu se vratila. Pogledajte to, odigrao je ovdje dupli pas i onda s puno osjećaja nacilja ovaj kut, vidjevši da je vratar Velsa istrčao. Sve čestitke ovdje i Jelaviću za ovaj dupli pas. I evo u smiraju prvoga poluvremena Rakitić 1-0, 45. minuta. Evo, nakon što je zatresao mrežu protivnika u srijedu za mladu reprezentaciju, učinio je isto to i za A vrstu ovdje u Osijeku. Još jednom iz ovog kuta bi se moglo stvarno lijepo vidjeti koliko je to bio točan, plasiran, odmjeren udarac. Udarac s idejom da lopta baš krene ovako kako što je i krenula i završi tu gdje je ocijela, 1-0 za Hrvatsku. No, imat će svoju šansu u samom finišu i Pels, jer je Robert Ermšov zaradio slobodan udarac tu pred našim kaznenim prostorom i bez obzira što je vrijeme isteklo, odnosno prošla je ta jedna minuta nadoknade, vjerojatno će Vinčić dopustiti da se slobodni udarac izvede kad ga je već i dosudio. Ermšov kod lopte i Rikec, pet naših u živom zidu. Da vidimo kakvi su pucači Velšani. Ermšov i ode to preko grede, a uskoro će, evo ovog trenutka, Vinčić poslati igrače u svlačionicu. Dakle, teško poluvrijeme protiv rastrčanih borbenih Velšana, međutim u 45. minuti je Ivan Rakitić ipak donio prednost Hrvatskoj ovim lijepim pogotkom i sada se s puno boljim dojmom i raspoloženjem odlazi na odmor. Poštovani gledatelji, malo reklama, onda nastavak našega programa. Vraćamo se na komentatorsko mjesto. Vidjeli ste za trenutak i statistiku prvoga poluvremena. Možemo još malo ostati na tom dijelu s obzirom da se igrači ne vraćaju za sada na travnjak. 7 udaraca Hrvatske prema golu, ali samo jedan koji je bio precizan, koji je išao u odnosno unutar okvira gola, i to je ovaj iz 45. minute, Rakitićev za 1-0. Korner je otprilike tu podjednako kao i zaleđa, prekršaja nema previše, 7 sa jedne, 8 sa druge strane, izjednačen i broj žutih kartona, po jedan sa svake strane, i na kraju
ovaj dio koji Hrvatskoj daje veliku prednost, 61% lopta u nogama naših, ali dosta organizirano su se branili Velšani i kao što rekoše kolege iz studija, bilo je vrlo neugodno kada su imali priliku da nekako iznenada u toj transformaciji naših Velšani uzmu loptu i da onda se sjure prema vratima hrvatske reprezentacije. Ovaj gol je došao u pravo vrijeme i donio je jedno olakšanje ipak na kraju tog prvog poluvremena, jer bez obzira što je to prijateljska utakmica, od Hrvatske se očekuje pobjeda u takvom dvoboju i donio je jedno rasterećenje ovaj gol Ivana Rakitića, a bio je vrlo, vrlo lijep, vrlo težak i stvarno treba ga maksimalno pohvaliti. Ovdje sada četvrti sudac Batinić prima od stožera s jedne i s druge strane papiriće s izmjenama igrača koje će se obaviti od 46. minute nadalje i možemo očekivati da ćemo već od samoga starta vidjeti nekoliko novih lica. Brzo će doći 9. mjesec, brzo će doći rujan kada počinju kvalifikacije za Euro, rekao sam skupinu u kojoj je Wales, a znate vjerojatno i imena protivnika hrvatske reprezentacije, to su Grčka, Izrael, Malta, Latvija i Gruzija. I odmah na startu dvije utakmice u kojima se praktično imperativno nameće osvajanje 6 bodova, a neće biti jednostavno. Gostovanje u Latviji 3. rujna je prva utakmica Hrvatske u tim kvalifikacijama i onda nakon toga, 4 dana nakon toga, 7. rujna, Hrvatska-Grčka, odmah derbi skupine na samom početku, praktično u prvom terminu kvalifikacija. Do tada će biti još prilike za zajednička okupljanja, vjerojatno u kolovozu još jedno, osim ovog što je do sada dogovoreno i što znamo da se ima igrati, i onda kreće od početka novi ciklus, nadam se, s Hrvatskom na prvom mjestu, da onda što brže i što lakše zaboravimo ovaj neodlazak na svjetsko prvenstvo u Južnu Afriku. Ovako da upotrijebim taj izraz, igrači kapaju lagano prema vratima i prema terenu jedne i druge ekipe. Evo, jedna izmjena je tu sasvim jasna, ulazi Majhil umjesto Hennessya u drugom poluvremenu, evo tog rasporeda utakmica. Onda u 10. mjesecu vrlo neugodno gostovanje u Izraelu, gdje je pobjeda u onim prošlim kvalifikacijama kad smo bili zajedno, pobjeda Hrvatske bila možda i ključ kvalifikacija, i još od ovog prvog dijela utakmica Hrvatska-Malta. Sad će trebati malo preciznosti da se sve te izmjene provedu i da ih evidentiramo. Inače, Hennessy i Michael više manje se izmjenjuju na vratima reprezentacije Velsa, ali Hennessy je ipak službeno prvi, a Michael drugi vratar. Michael je iz Hull City-a. Kod Hrvatske čini mi se da će prvi ući Drago Gabrić, koji dolje pokraj Slavena Bilića prima posljednje upute za igru. Tu je s brojem 14 i 15 Mate Bilić i Drago Gabrić. Nema više Nikice Jelavića. I broja 21 Mladena Petrića. Dakle, 14 i 15 Bilić i Gabrić unutra, a 20 i 21 Jelavić i Petrić
ostali su u slačionici. Evo Mate Bilića koji je sada naš najistureniji igrač. Dobro je sad prošao Williamsa, lopta u sredinu i prvi potez dobar Mate Bilića, međutim odbio je Chris Gunter. Evo onog neugodnog Ermšova, ali Šimunića nije uspio proći. I onda Mandžukić osvaja loptu za strijelca Rakitića. Male sada izmjene u hrvatskoj reprezentaciji s obzirom na mjesta koja igrači zauzimaju, ali o tome u prvom prekidu Modrić je osvojio loptu. Srna i Lovren bez rizika natrag za Pletikosu. Mate Bilić sada najistureniji, pa onda desno od njega je Drago Gabrić, sasvim lijevo je sada Mario Mandžukić, a Luka Modrić je taj treći igrač iza leđa Mate Bilića. To bi moglo dobro funkcionirati. Ovo su kolege iz Velsa koji su rekli da imaju u Hrvatskoj jako lijepo što pozdravljamo. Velika borba za loptu tamo između Srne i Krisa Guntera iz Nottingham Foresta, mladića koji je jedan od onih koji su popunili ovu reprezentaciju iz one mlade do 21. godine. Novinarska loža u kojoj se danas tražilo mjesto više. Srna, Bilić, Gabrić. Gabrić i nisu se sada razumjeli. Gabrić i Mandžukić. Mandžukić je dijagonalno ulazio u sredinu, kao što ste vidjeli, a Gabrić ga je tražio na mjestu s kojeg je on upravo otišao. Morgan. Još jednom Šimunić, ali oteli su Velšani loptu. Evo Ermšova, Ermšovu okrenut je leđima golu, ali ostavljen sam od svih svojih suigrača, jer jedini koji je bio tamo blizu njega, to je, čini mi se, Andy Dorman, se ukliznuo, pao, a po svemu najopasniji igrač Velsa, Robert Ermšov, je onda probao iz teške situacije pucati, uspio je, ali ne i biti precizan. Rakitić. Lovren, druga lopta na Mandžukića. Mandžukić vreba krivi odskok lopte, uspio je uloviti na spavanju protivničkog igrača i to je Drago Gabrić dolazi iz drugoga plana. Lukav pokušaj bivšeg Hajdukovca, sada igrača Trabzonspora, ali nije pronašao okvir gola. Evo, ovo su nogometašice Osijeka, gledate hrvatske nogometne prvakinje. U sezoni koja je upravo završila. Još jednom lopta na Mandžukića. Michael. Luka Modrić je dobio udarac od Briana Stoka nakon 5 minuta igre u drugome dijelu.
Srna. Zahtjevna lopta za Dragu Gabrića koji je to probao stići, ali stvarno je bilo prezahtjevno. Asistent Mate Biliću za onaj jedini gol koji je donio pobjedu u Klagenfurtu nakon puno stvorenih ali i promašenih prilika Hrvatske. I Velšani će sada mijenjati, dolazi Mark Bradley s brojem 14, međutim proći će još malo dok ne uđe u igru. Autoritativan je sada izlazak Lovrena, međutim Ermšov se ne predaje, za njega ni jedna lopta nije izgubljena i neugodan je, stvarno je neugodan. Williams. Edwards. Zaustav je Mario Mandžukić, Sema Riketsa. Morgan. Ovo se može uzeti i napravio je to Gabrić, pa Vukojević. Srna. Crna gleda kojega od suigrača uposliti. Odabrao je Mandžukića. Mandžukić je bio viši od Krisa Morgana, međutim igrač Peterborova je bio ipak prevelika smetnja da bi se moglo dovoljno precizno pucati. Tanga. Morgan. Pa Stok. Gunter. Posložio ga je na travu Drago Gabrić, ali pustio je Vinčić prednost. I još jednom Gabrić ide na Gantera koji sad već traži zaštitu pomoćnog suca. Tu bi moglo biti zanimljivo u sljedećem dvoboju. Vrlo lijep potez. Ide Rakitić. John Tošak prošao je puno toga u svojoj karijeri, bio je trener u Italiji i u Realu iz Madrida. Ovdje sada stvarno ima težak zadatak probati s Velsom se plasirati na neko veliko natjecanje. Još jedna dobra lopta, međutim uspio je Majhel izaći na vrijeme ispred Ivana Strinića. Ima nekoliko zanimljivih igrača pod svojom komandom, ali nije baš normalno da ovoliki broj igrača, kažem čak 15, neki doista s ozbiljnim i opravdanim razlogom, otkaže poziv za reprezentaciju. Tako da je moguće da niti neke stvari u savezu nisu posložene baš kako treba. Inače, Velški nogometni savez osnovan je duboko u 19. stoljeću, 1876. U članstvo FIFA ušao je 1910. pod kapu UEFA 54. Najviše utakmica za reprezentaciju Velsa ima nekoć poznati vratar Neville Southall, a najbolji strjelac je Jan Rush. Southall ima 92 nastupa, za usporedbu kod nas Dario Šimić 100, a najbolji strjelac Jan Rush 28 golova, Davor Šuker za Hrvatsku 45. Vels ima nešto manje od 3 milijuna stanovnika, Hrvatska 4,5.
Rikec. Kaže pomoćnik da je Mandžukić zadnji igrao loptom. Edwards. Međutim, u Modrića još ima snage, volje i želje da se ta lopta osvoji, pa onda Mandžukić grabi ovdje sada u sredini, dolazi Srna iz pozadine. Trojica naših protiv pet Velšana, to neće ići tako, mora se priključiti još netko, a taj još netko je Strinić plus Modrić koji je također došao naprijed. Rakitić. Rakitić za Modrića, Modrić i šteta, šteta, poskočio je Slaven Bilić jer ovo je bila odlična akcija, fino lopta ostavljena za Luku Modrića koji je došao iz drugoga plana i nažalost udarac nije bio pravi. Evo pogledajte kako je tu Mate Bilić s puno osjećaja i nogometnog, da tako kažem, šmeka osjećaja poslužio Luku Modrića koji ipak nije uspio pogoditi. Bila je to 57. minuta. Evo ona izmjena koju sam malo prije najavio. Mark Bradley iz Walsala, vezni igrač umjesto Briana Stoka koji je također igrao ovdje u vezi. Vukojević. Ne ide tamo na lijevu stranu, pa će probati desna. Mandžukić nije pronašao Matu Bilića. Rakitić. Kako neugodna lopta i prebrza za Strinića koji se otvarao na toj strani. Prvi nastup Stipe Pletikose nakon ovog dugog liječenja ozljede prolazi za sada bez previše posla, bez potrebe za bilo kakvom zahtjevnijom intervencijom. Naši drže Vels sada nakon onih prijetnji u prvih 20-25 minuta dosta daleko od gola. Ali nije nešto niti da se slijevaju valovi napada naših, niti da fijuću lopte oko Boaza Majhila. Intervenirao je opet dobri, iskusni Ashley Williams, kapetan Velšana. Rakitić. Gabrić, Srna. Srna natrag za Lovrena. Lovren i Šimunić, pa Lovren, Crna, Jajuk za naše. Rakitić traži loptu ovamo, na drugoj strani. Ivan Strinić koji sada ima nešto više prostora. Strinić ide do kraja. Modrić, Modrić i odguran je ramenom. Ide Crna. Ostala je lopta na lijevoj nozi, to je lošije rješenje, malo je nedostajalo tu pola koraka, sada upozorava Bilić da se mora zatvoriti ovdje ovaj dvojac, Church i Earnshaw, i to je napravljeno bez problema. 60 minuta igre za nama od 45. od onog Rakitićevog lijepog pogotka, Hrvatska vodi 1-0. Mandžukić, Mandžukić. Mandžukić možda može i pucati, međutim pročitao je to Rikec, pa onda
dolazi Strinić u poziciju za centar šut i još jednom intervenira Sam Ricketts. Loša sada reakcija Dejana Lovrena. Prodana lopta Dormanu koji uzvraća na isti način. Gabrić ima li koga u sredini ko bi primio taj centar šut? Ne, tek sada dolazi Bilić, Srna, Modrić. Gabrić. Gabrić, dobra lopta pred vrata, drže tamo Bilića, pa onda Gabrić, novi pokušaj, ali Bilić je sada u zaleđu i zaustavljena ova akcija naših. Novog igrača šalje u vatru John Tošak umjesto Krisa Gantera s brojem 3. Igra Neil Taylor iz Wrexhama. Ostaje dosljedan svojim izmjenama zbornik Velsa jer ali ne, nešto je krivo tamo pročitao četvrti sudac ili je nešto bilo neprecizno napisano jer sada vidite da je tu reklamacija i vraćaju s klupe Krisa Gantera na teren, a ulazi dakle Taylor, to je bilo u redu, međutim Dorman je taj koji mu ustupa svoje mjesto, nije dakle broj 3 nego broj 13, u tome je bila pogreška. Evo prvi kontakt s loptom Nila Taylora koji može igrati i u obrani i u vezi, ovdje je dobio mjesto u veznom redu na poziciji koju je ispraznio Dorman. Ostaje dosljedan svojim izmjenama John Tošak. Ulaze isti tipovi igrača prilikom izmjene, ništa se ne mijenja u ovoj osnovnoj formaciji. A odgovorit će i trećom izmjenom kod nas i stručni stožer Hrvatske. Evo Taylora, odmah izvodi taj udarac iz kuta. Taylor nije dao Vukojević da to uopće uđe u peterac. Gunter. Majhil, jako daleko ispucavanje u ruke Stipe Pletikose. Lovren. Uči kod nas s brojem 16 Tomislav Dujmović koji je bio u početnoj postavi u Klagenfurtu. Dakle, ovdje će odmijeniti ili Rakitića ili Vukojevića ili će nešto, ako to bi bilo najlogičnije, to je njegovo mjesto, ili će nešto drugo narediti Slaven Bilić, što će onda imati za posljedicu promjenu formacije ili neka rotiranja igrača, ali ništa od toga. Izlazi Vukojević, kako je i logično, s pozicije zadnjeg veznog, a umjesto njega ovih zadnjih 25 minuta odigraće Tomislav Dujmović, koji se pokazao i dokazao u Ruskoj ligi i zaslužio mjesto u ovom najdražem dresu. Evo Modrića sada s malo više prostora, odmah je to dobra lopta za Marija Mandžukića, ispred njega je Ganter, Mandžukić vraća i Modrić je lukavo to propustio, Rakitić se bori
za ovu loptu, pa onda Srna. Nije prošao taj centar šut Crna protiv ovog Taylora, novo ušlog. Rakitić, Gabrić, zatvorena mu je lijeva noga, međutim tu je Strinić. Strinić sada ubacuje u loptu i odličan skok tamo Ashleya Williamsa, inače bi se, vjerujem, lopta zakoprcala u mreži, s obzirom da je tamo bio spreman i Mandžukić i Mate Bilić na taj ubačaj, ali nije dao Williams. Opet Srna, još jednom na drugu vratnicu, tamo vidno sada držan Mate Bilić, ali pušta sve dalje Slavko Vinčić. Stisnuli su sada malo naši. Može li taj pritisak dati nekog ploda? Sada je i Šimunić došao tu na 20 metara od protivničkog gola, ali prepustio je loptu drugima. Rakitić okliznuo se u najdelikatnijem trenutku u fazi udarca i ostaje 1-0, 67. minuta. Rekao da za Emshova nema izgubljene lopte, a vrlo motivirano je ušao i Neil Taylor u utakmicu, ima ga po cijelom terenu, ovaj broj 13. Evo mu lopte. Taylor, međutim, u zaleđu je Simon Church, 21-godišnjak iz engleskog Redinga. Mandžukić ispred sebe ima Morgana i natjerao ga da loptu izbaci u korner. To je prethodna dva i ovoga izvodi Rakitić. Međutim, još malo reda mora uvesti u prostor ispred Majhilovih vrata Slavko Vinčić. Opomenuti tu par igrača. Prvi je na tapetu sada Craig Morgan i može taj korner. Rakitić i izbio je Luin Njatanga. Lopta na Srnu. Crna prolazi centar šut u sredinu, međutim dobar je to bio skok Davida Edvardsa. Lopta na Enshova. Enshov lako noga, ali puno je pretrčao. Koliko još ima snage Enshov? Prati ga puno svježi Drago Gabrić, ali Enshov ide. Enshov može centrirati, međutim nije ostalo snage za pravu, oštru, jaku loptu i ona je plijen Tomislava Dujmovića. Malim odmakom pomaganje rukama Luina Njatange kažnjava prekršajem i slobodnim udarcem slovenski sudac. Luin Njatanga, 21-godišnjak, član U21 reprezentacije, inače igrač Bristol City-a. Crna. Rakitić. Njatanga. A onda Dujmović. Rakitić izgleda vrlo željan igre, naravno dodatnu dozu snage, svježine i adrenalina unio mu je pogodak, za sada jedini na utakmici. Mandžukić je ostavio loptu, dobar udarac je to bio Mate Bilića i evo intervencije Majhila, 70. minuta. Nema puno događaja i uzbuđenja u drugom dijelu. Ovo je jedan od dva događaja u drugom poluvremenu i jedan od dva udarca koji su išli unutar okvira gola velške reprezentacije. Gabrić. Crna za Šimunića. John Tošak će u prvom prekidu
ubaciti još dva svježa igrača. Ovdje je Vels doputovao sa samo 17 igrača, dakle nema ih niti za cijeli zapisnik. I može Tošak, kad su već došli, ubaciti sve određeni dio igre, određenu minutažu dati svim svojim reprezentativcima. Dok gledamo ovaj pokušaj Mate Bilića iz 70. minute, ulazi s brojem 17 Sam Vokes iz Wolverhamptona, između, umjesto zapravo Churcha i umjesto Earnshawa, ulazi s brojem 16 Hal Robson Kanu. Pljesak osječke publike je jednim dijelom za Earnshawa, ali puno više za Domagoja Vidu, koji je sada došao sa zagrijavanja i vrlo vjerojatno će ući u igru. Mandžukić. Tu je jako teško proći, ali puno je zaradio Mandžukić. Slobodan udarac na nekih 18-19 metara, odnosno bit će i svih 20 ako lopta ide tamo gdje je stao Vinčić, a moralo bi biti tako. Domagoj Vida će evo sada debitirati u A reprezentaciji i on je odradio srijedu u Mladoj. Kazao je Bilić da neće ovdje sad ga uvoditi pod svaku cijenu, baš zato što se igra u Osijeku, a Vida je osječki igrač koji će od sljedeće godine igrati u Bayeru iz Leverkusena, već ukoliko to bude potrebno, a očito da je potrebno. Da vidimo ovaj slobodan udarac, probao je Bilić, zapelo je u zidu. Srna s druge strane u toj gužvi, može li lopta doći do nekoga od naših? Ne. I ima je Hal Robson Kanu s brojem 16. I izgubio je, čini mi se, prvi svoj dvoboj u A reprezentaciji. Hal Robson Kanu, igrač kojega su u srijedu nakon svih ovih otkaza velških reprezentativaca praktično izvukli ispod tuša u Austriji, gdje je igrao za mladu reprezentaciju, i pozvali ga da se priključi Tošakovoj vrsti. Nastavljaju tamo gdje su stali Church i Earnshaw, Vokes i Robson Kanu. Puno trke, puno pritiska na Lovrena i Šimunića, pa i na Rakitića kad ima loptu na ovoj poziciji. Dujmović nije uspio kontrolirati loptu i ući će za zadnjih 15 minuta Domagoj Vida. Srna. Rakitić i Modrić. Rakitić, fina lopta je to bila, međutim osjetio je i Njatanga da se ona mora zaustaviti, inače bi se sjurio Bilić sam prema Majhilu. Out za Vels, ali prije toga izmjena. Izlazi Dario Srna, koji je kao i mnogo puta, svaki put do sada, bio neupitnog voljnog momenta, ali vidi se da je iza njega duga i teška sezona i kapetan odlazi prema klupi, a toplim velikim pljeskom publika ispraća njega, a prihvaća Domagoja Vidu. Pobjegli su Velšani tamo na desno krilo, ovo može biti neugodno, i blokirao je to
Stipe Pletikosa odbio u korner loptu koja je iz čudnog kuta padala prema vratima. Evo pogledajte još jednom, bio je tamo čini mi se i dodir ovdje u bloku i Pletikosa je to morao dirati prstima. Još jedna izmjena, samo da li prije ili poslije ovog kornera. Čini mi se ipak da bi trebalo biti prije, ako to vidi sudac. Vidio je, izlazi Ivan Rakitić, a ulazi Nikola Pokrivač. Pet izmjena do sada. Kod nas Pokrivač ulazi zauzeti svoje mjesto nakon ovog kornera. Lopta je išla tamo na Wokesa, pa onda su izbili naši u bloku i zaleđe. Zaleđe, nema problema i da ima, tu je Stipe Pletikosa koji je ovu loptu ulovio. Tukao je Luin Njatanga, ali dokaz da Pletikosa stvarno brani izvrsno, ne samo na treningu, jer ovdje niti je Njatanga znao, a niti je Pletikosa znao da je to zaleđe. I pogledajte kakav zicer je skinuo ovdje gostujućem nogometašu. Još 13 minuta do kraja plus sudačka nadoknada, dakle nekih 15 za Hrvatsku. Da sada u ovom izmjenama prošaranom izdanju, ali naravno ne izmjenama onako sreda, već planskim izmjenama u momčadi koja i dalje ima onu formaciju s početka, sačuvati ih 1-0 ili željeli bismo to još više, poveća prednost i dobije utakmicu u Osijeku. Još jedna neugodna lopta nakon kornera, ali Pletikosa to vrlo racionalno i suvereno hvata. Hoće li se dogoditi da u sljedećem prijelaznom roku, jer vjerojatno u Spartaku nema neke velike budućnosti za njega, hoće li se dogoditi da je taj nogometaš koji je imao toliko nesreće u svojoj karijeri s ozljedama, pehova, da i njega malo pogleda Božica Fortuna i da pronađe klub koji bi zadovoljio njegove, u prvom redu mislim, sportske ambicije, a sve drugo će doći s tim. Vida i Gabrić, tako sada izgleda ova desna strana naše reprezentacije. Počeli su Crna i Mandžukić, pa onda Pokrivač i Dujmović. Vida dolazi naprijed. Pokrivač. Strinić. Vida. Gabrić. Lopta je plijen Ashleya Williamsa, ali onda opet naši i tuče pokraj gola Nikola Pokrivač. Čini mi se da je to bio, ali lopta je promijenila smjer od nekoga od žuto-zelenih, se odbila i bit će korner za Hrvatsku. Sada, kako više nema Rakitića u igri, taj posao izvođača kornera preuzima Modrić. Ide se na kombinaciju, opet Pokrivač i sada ništa osim ljutnje obje klupe. Velšani se ljute kako je moguće da je ostao Pokrivač tako sasvim nepokriven, a kod naših nezadovoljstvo što se iz ove dobre pozicije nije izvuklo više. Evo još jednom, pogledajte tu koliki prostor je ostao slobodan i naravno da je Modrić to vidio, ali nije to bio dobar udarac Nikole Pokrivača. Ruka Drage Gabrića. I zadnjih 10 minuta dobit će igrač Velsa s brojem 15. To je Christian Ribeiro, a izlazi
onaj Chris Gunter kojeg su već jednom zvali da ode na klupu pa je tada preživio, ali sada Gunter završava svoju epizodu u ovoj utakmici, a ulazi Christian Ribeiro, još jedan iz ovog kontingenta mladih reprezentativaca. Po prezimenu se vidi da nije baš najtipičniji Velšanin, otac mu je Portugalac, majka je iz Velsa. I ovdje će igrati zadnjih desetak minuta. Dujmović i Pletikosa. Vidjeli ste za trenutak jedinog strijelca na klupi sada kako odmara. Evo ga opet Ivana Rakitića i podsjećanje na njegov pogodak iz 45. minute. Nema još predaha za Modrića. Odlična lopta za Modrić. Modrić je dao za Gabrića i to je gol. 2-0. Vodi Hrvatska, suci pokazuju na centar, prekrasna lopta Modrića za Dragu Gabrića i onda egzekucija Gabrićeva, međutim ovo je bila prava akcija. Nema odmora za Luku Modrića i pokazuje to i zašto, rekao je Goran Vlaović u onoj analizi u poluvremenu, svaka lopta kod Luke Modrića je nekako lopta u posebnom stanju i to je ova akcija pokazala. Čestitke u svakom slučaju i Dragi Gavriću koji je ovo hladnokrvno realizirao, ali i koji je krenuo na vrijeme, koji je vidio taj prostor, a Luka Modrić je onda ugurao loptu u tu pukotinu, u pravi trenutak izvisio je, ostao nasukan Luin Njatanga i 2-0 za Hrvatsku za mirni završetak ove utakmice. Nije uspio iskontrolirati ovu loptu Neil Taylor. A od za naše Vida pa Drago Gabrić. Mandžukić. Mali nesporazum tamo između naših igrača, lopta je otišla u aut. Tošak više nema koga uvesti, sve svoje igrače koje je doveo, poslao je na teren i nitko od Velšana nije uzalud putovao u Osijek. Pa nisu ni naši došli uzalud nakon dva remija ovdje u utakmicama u Osijeku. Sada će to biti pobjeda Hrvatske. Bilić, ali blokirao ga je Hal Robson. Gabrić, pa Dujmović. Odlično raspoloženje sada, nadam se da će još i kiša koja opet prijeti sa ove istočne strane gdje je sjeva pričekati, dopustiti da se ovih nekoliko minuta još odigra bez tuširanja publike. To ne bi bilo loše. 5,5 minuta još do kraja plus onoliko koliko kaže Slovenac Vinčić. Vida traži Gabrića, ideja dobra, izvedba baš i ne. Ali evo, Gabrić u ove dvije utakmice, u to minuta što je dobio, a oba puta ulazi u drugom dijelu klupe, postigao vrlo lijep učinak, jedna asistencija u Klagenfurtu, jedan gol u Osijeku i s obzirom da će utakmica u Estoniji biti ta u kojoj će ove mlade snage
pričuvne snage, snage budućnosti dobiti najveću minutažu, može se i tamo nadati Drago Gabrić da još podeblja taj svoj učinak. Tamo je moguće da starta i u prvih 11. Sada pokušaj bijega Mate Bilića, ali nije uspio ipak proći Njatangu. Lopta prema Volksu. Ništa od toga. Ostao je ležati Taylor i bacaju Velšani loptu u aut kako bi se Tayloru moglo pomoći. Vida je napravio taj prekršaj, vjerojatno je za njega, ne vjerojatno, nego sigurno za njega danas poseban dan, posebne emocije. Nažalost, to je platio Neil Taylor, koji je dobio udarac u produžetku tog starta. Bilić je otišao tamo do Johna Tošaka i ispričao se za ovaj start. Na kraju sezone je stvarno bilo kome najmanje potrebno da se netko ozlijedi još ovako na prijateljskoj utakmici u kojoj praktično da i nije bilo oštrog starta, tu i tamo poneki kao kombinacija ipak borbenosti i klizavog terena. Dva žuta kartona samo i nadam se da će Taylor biti u mogućnosti nastaviti ovu igru i nastaviti ovu utakmicu, inače će Velšani morati to završiti s desetoricom jer više zamjena nemaju. Evo još jednom one akcije iz 82. minute, kako je to sve dobro odigrano, još jednom kao i kod prvog gola dupli pas Modrić pa Bilić Modrić i onda teledirigirana lopta koja je rasparala sredinu obrane Velsa, gurnula Dragu Gabrića u mat poziciju što je on i iskoristio. Prošla lopta pred vrata hrvatske reprezentacije. Vels u ovim trenucima s desetoricom igrača, još Taylora nema natrag, ne znam hoće li se vraćati. Počelo je slavlje, počela je ona ola na tribinama. Vida. I sada je kompletan Wales vratio se, uskoro će ući u kadar, evo ovaj igrač koji se djelić sekunde vidio, Taylor ponovno u sastavu. Dobro je, nije reč, nije o kakvoj težoj ozljedi. Udar sada međusobni Drage Gabrića i Mandžukića. Mašu prema sucu da je netko od Velšana pomogao da dođe do tog sudara, ali zatvorili su naši većinom sve od traga. Sada se ovdje Edwards bori za neku priliku, pa onda je došao Rikec na centar šut i od svega toga ništa. Modrić sada na poziciji lijevoga branića. 90. minuta, bliži se kraju, još nekoliko sekundi, akcija Velsa, opet Rikec može centrirati. Mandžukić sada je izvan igre, odnosno leži, sjedi tu
na polovici našeg dijela, dvije minute će se još igrati, a Gabrić gura loptu preko crte kako bi se moglo pod A pomoći Mandžukiću, pod B kako bi se mogla obaviti još jedna izmjena i kako bi mogao u ovom samom finišu u sudačkoj nadoknadi ove dvije minute upisati na svoj konto još jedan igrač koji dolazi, Milan Badelj. Izlazi Mandžukić koji je danas, kažem, opet bio dobar i opasan, a ulazi Milan Badelj. Vidjet ćemo kako će se snaći ili možda nećemo vidjeti jer je stvarno ostalo jako malo vremena, ali po važnosti za svoju momčad, po meni najbolji igrač Dinama ove godine, igrač koji tamo donosi razliku u reprezentaciji, se tek mora izboriti za tu poziciju, ali svakako je ugodno imati ga u pričuvi, imati ga u mogućnosti da pomogne bude li trebalo. Prevarila je lopta Wolksa u svom odskoku. Nije to sad toliko važno, ali opet je Ashley Williams mahao da je zaleđe jedno peti put, a da nije se našao u mišljenju s pomoćnim sucem Gregorom Rojkom. I svakoga trenutka bit će kraj ovog dvoboja, evo, završetka. Dakle, nakon 1-0 protiv Austrije u Klagenfurtu, Hrvatska danas 2-0 protiv Velsa u Osijeku, utakmici u kojoj to nije bila onako rastrčana, goropadna i opasna Hrvatska, onako produktivna što se tiče šansi kao u gostima u Austriji, ali utakmica u kojoj su naši, osim možda u ponekim trenucima prvoga dijela, diktirali tempo, diktirali igru i čekali da se otvore te šanse za pogotke i one su se dogodile u 45. minuti kada je Rakitić doveo Hrvatsku u vodstvo 1-0 i u 82. kada je Modrić izbacio Dragu Gabrića u šansu, a ovaj je to iskoristio i pogodio za 2-0. Evo i taj je pogodak, ćete vidjeti još prije nego što se vratimo u naš studio. Dakle, dva dvoboja, šest bodova, da tako bude, i na startu kvalifikacija nakon gostovanja u Latviji, nakon domaćeg dvoboja protiv Grčke. 13 udaraca, 3 udarca u okvir gola, dakle samo jedna obrana, dva velška vratara i prednost Hrvatske gotovo u svim segmentima i ono što je najvažnije u rezultatu od 2-0. Ostaje još dvoboj u Estoniji u srijedu kojega će Hrvatska odigrati prema najavama izbornika Slavena Bilića u najpomlađenijem sastavu do sada, ali pokazao je ovaj B kadar da se na njega može ozbiljno računati, pa nema razloga da iz Estonije ne očekujemo dobre i ugodne vijesti. Poštovani gledatelji, toliko za sada, a sada još za koji trenutak opet idemo do našega studija, do kolege Saše Sušeca i njegovih gostiju. Još jednom lijep pozdrav cijeni gledatelji iz ovog našeg malog studija. Čekamo još uvijek izbornika Bilića, ali ovdje je sa mnom Stipe Pletikosa, kojeg je lijepo ponovno vidjeti na vratima. Stipe, godinu dana, jel, prošla kad si zadnji put nosio broj 1? Pa je, ja mislim od prošle godine od 3. mjeseca nisam branio. Stvarno je bilo danas opet zadovoljstvo nakon toliko dugo vremena
stati na vrata reprezentacije, pogotovo u ovakvom jednom ambijentu koji je bio stvarno izvrstan i sve pohvale idu navijačima, osjećanima koji su došli danas nas bodriti. Dobro, tu ste s reprezentacijom još tamo od subote, od kad ste se okupili u Sheratonu pa otišli u Bad Tatzmannsdorf. Austrija bila vrlo dobro. Kako biste ocijenili večerašnji susret? Pa ja ću vam reći da stvarno smo na ovim pripremama stvarno smo odlično radili. Stvarno je bio motiv stvarno izvrstan. Uopće se, ja bih rekao, nije ni osjetilo ovo što je kraj prvenstva. Svi su igrači stvarno bili izvrsni od prvog dana priprema na treninzima. Danas ja mislim da je bilo možda malo i težak taj teren, možda malo se taj umor osjeti, ali opet ja mislim 2-0 smo pobijedili i to je opet jako bitno za naše samopouzdanje koje nas čeka, za kvalifikacije koje nas čeka u 9. mjesecu. Apsolutno. Evo, stigao je izbornik Slaven Bilić, čestitke izborniče. Evo, mikrofon, evo, čuli smo jednu kratku ocjenu Stipe Pletikose. Prva utakmica Austrija, vrlo lijepo, krasan dojam. Kako biste okarakterizirali večerašnji susret? Jednako zadovoljstvo? Nije jednako zadovoljstvo. Nije. Bile su nam malo teške noge, palilo je svježine, pogotovo u prvom poluvremenu. Međutim, dominirali smo cijelu utakmicu, igrali smo malo sporije, napravili puno tehničkih grešaka, što možemo reći zbog teških nogu jer smo trenirali, što je rekao Plete, čuo sam ga za ovo doba godine, čak neuobičajeno jako. Jer tako, i pas nam u prvom poluvremenu nije bio dobar. S druge strane, Velšani nisu neki veliki kvalitet, međutim u postavljanju kako su se povukli i trkački su jako dobro. Na vrijeme smo gol dali koji nas je lišio nervoze jer smo željeli baš pred ovom fantastičnom publikom da ih podarimo pobjedom. Drugo poluvrijeme malo smo momčad osvježili i s drugim poluvremenom sam zadovoljan. Mogli smo dati još koji gola, Velšanina vam nisu tako reći zaprijetili drugo poluvrijeme niti jedan put. Mislim da možemo malo pogledati te situacije koje smo pripremili. Stipe je spomenuo koliko je igralo ulogu jedan zapravo relativno težak teren, jer je kiša prvo poluvrijeme skoro cijelo vrijeme padala. Teren je bio težak, onako mecav, jel tako? I vjerujem da je to razlog uz ovaj umor. Umor kod igrača, to je razlog to malo slabijoj distribuciji lopte i sporijoj, što je Velšanima olakšao posao, jasno. Ali mi imamo jedan drugi problem, što često upozoravamo igrače. A danas zato nije bilo potrebe jer je publika bila fantastična, nenestrpljiva. Mi kad igramo, što ste i vi sigurno primijetili, kad igramo kući, onda mi želimo odmah riješiti sve. 10 minuta dat gol ili imati stative ili dominaciju i često silujemo situaciju koja se nije stvorila. Nestrpljivi smo. Da. Što nas se recimo vani puno, puno rijeđe događa. Ali, dakle, mi smo kao i svaki put kritički i kritični, dakle, ali generalno smo zadovoljni. Biće sad, mislim, ona situacija Stipe kad je lopta ušla u mrežu, apsolutno je bilo zaleđe i sve, baš smo komentirali tu, igrač zasmeta kad ono kao da će igrati. On je otišao malo na tu loptu, meni se učinilo da će on udariti, međutim on je promašio i lopta je završila u golu, na svu sreću, jeli, sudac je dobro vidio i diga je ofsajd, stvarno, odlično to procijenio. Kako je sada na vratima stajati iza ove jedne, zapravo nove obrane u koje vi niste do sada branili, znači tu je jedan Lovren i mladi Strinić? Pa je, ali oni su svi jako ozbiljni, znate, ovako na treninzima smo se dobro upoznali, dobro smo trenirali, zahtjevi su uvijek isti, uvijek su, jeli, izbornik traži slične zadatke od svih igrača, tako da su oni stvarno, od kako su nam se priključili ti mladi reprezentativci, nam su, mogu reći da se nije osjetila ta razlika u nekoj igri, da pače, ja mislim da je stvarno Joe i Dejan koji su bili danas ispred mene su stvarno odlično odradili posao, pogotovo u ovom skakačkom dijelu. Slavine, Rakitić na ovoj poziciji zadnjeg veznog, svidio se? Mislim, ne znam koliko je, mislim čak da je rijetko on igrao to u reprezentaciji, baš to u poziciju. Reprezentaciji je rijetko, da, osim protiv Andore, ili gdje se igra na pola terena, da. Ono što se kaže rijetko, međutim on to u Šalke a ne igra baš to, u stvari on igra sve četiri pozicije. Često i to. I on je bio uskuranjen najbolji igrač Šalke, a drugi dio prvenstva, jel tako? I on to apsolutno može odigrati fenomenalno. Krasan gol. Igrač je spreman, krasan gol, međutim isto tako i puno, puno za njega nesvakidašnjih tehničkih grešaka je njegova tehnika je fenomenalna. Međutim, to nije za zabrinuti, da pače znamo da
da je to u biti najmanje što nas brine njegova distribucija lopte koja fizički izgleda odlično spreman. Fizički on suh i rekao sam mu neki dan da on nema pravo nego ostati ovakav sljedeći 15 godina i onda će i on i svi imati fenomenalne koristi od toga. Možda ovo da prokomentirate, ovo je krasno proigravanje zaista majstorija Luke Modrića koji znamo da je majstor i vrlo lijepa i elegantna realizacija. Dobro, za Luku se zna, međutim istaknuo bih više ovo što nam je u prvom poluvremenu falilo, to je ulazak Drage Gabrića u prostor. Mi smo nekako u prvom poluvremenu svi htjeli u noge i baš to Dragino što smo rekli na poluvrijeme da ide u dubinu, da čeka, jer kad Luka ili Raketić kad imaju loptu na 30 metara bez pritiska, oni će skoro svaki put dati ovakav pas, samo se treba pojaviti u pravo vrijeme na pravo mjesto. Još samo kratko, Estonija pred nama, hoćete tu možda još nešto odmarati, isprobavati nove neke varijante, iako, ne znam, gotovo ste sve isprobali već do sada. Utakmicu ćemo apsolutno joj pristupiti ozbiljno. Interesirane da odigramo dobro i da bude pobjeda. Nismo je odabrali bez veze. Međutim, neki naši igrači su načeti, imaju problema, tako da još ne mogu... Je u pitanju, je Crna sa trbušnim zidom, u pitanju je Luka Modrić sa zglobom i čak i Joe, jeli. Tako da ćemo odmoriti, odnosno osloboditi neke igrače koji su odigrali dvije utakmice, jer od starta nije bilo zamišljeno da odigraju sve tri utakmice. Što zbog odmora, što zbog želje i vjere u momke koji su tu, ićemo u malo drugačiju ekipi, ali cilj je isti, samouvjereni smo, imamo dva dana da se spremimo i da pokušamo tamo da u biti odigramo dobru utakmicu i da pobjedimo, ili tako? Stipe, s Estonijom smo igrali puno puta, čak tu mislim 0-0, je, branio si je, ti je, pod Otom Barićom. 0-0 i uvijek je bilo jako teško, tako da mogu reći da stvarno jedan izuzetno, mogu reći da je protivnik koji nam leži, jako teško smo ga pobjeđivali, a s druge strane jako je sličan je li Latvij koji nas čeka na početku kvalifikacija, tako da ćemo, je li, tako da će sigurno, ja mislim, izbornik iskoristi je li tu priliku da kako i sam rekao, da proba te igrače, neke varijante i da se šta bolje pripremi. Pripremimo ipak za te kvalifikacije, naravno da bi bilo jeli, jako lijepo zaokružiti jeli, ove tri utakmice sa tri pobjede. Trećom pobjedom. Gospodo, puno vam hvala, čestitke još jednom, sretno hvala. Dalje, naravno sretno u Estoniji, hvala. Vidimo se, doviđenja. Evo, vratit će se nama ovdje naši Goran Vlaović i Elvis Skorija, mislim da je Elvis tu negdje. Evo samo kratko za kraj da još prokomentiramo, zadovoljni su naravno i Pletikosa i izbornik Bilić, možda jedan vaš za kraj, jedan zaključak, jedan rezime utakmice. Korane. Pa mislim da je u konačnici utakmica poslužila za ono što je i bila ideja, a to je da se vide igrači, da budu zajednički na što više utakmica, da se bolje mogu između sebe i razumjeti kad dođu ona prava iskušenja, a da se usputi neka nova imena nametnu. Mislim da možemo biti zadovoljni sa svim igračima i s onim što su pokazali večeras, iako kao što sam i rekao u početku, prvo problem je bilo možda malo bez neke potrebne agresivnosti da bi se ova utakmica što prije dovela u rezultatsku pozitivu. Međutim, u drugom polovremenu su bili puno bolji i imali smo potpunu kontrolu. Doduše, zabili smo opet samo jedan gol, međutim, u konačnici mislim da je ovo zadovoljavajuća jedna provjera. I svakako da će stručni stožer reprezentacije moći steći pravi dojam za sve što im u buduće bude trebalo. Da, kvalifikacije su tu, slijedi Estonija, Elvis je pogled još samo za kraj na ovu utakmicu. Na kraju 2-0 i po svim segmentima, ovdje koji imamo 13-3 udarci, 3-1, oko 60% lopta u našim nogama, da. Ipak zadovoljavaju. U drugo povrijeme dosta živosti je unio Gabrić i igra na boku je bila dosta bolja jer su i Gabrić i Srna duplu igru. Recimo da je i pozicija Modrića drugo poluvrijeme koji je bio iza Mate Bilića dosta smetala igri Velsa jer oni faktički nisu imali igrača u krilu i dosta je, znači, Luka tu igru brzo prema bokovima i tu smo po meni radili dosta veliku razliku. A i treba reći da je Veles drugo poluvrijeme malo i fizički nije bio na nivou prvog i nisu uspjeli pokrivati. I puno izmjena. Ali i fizički nisu uspjeli. Mi smo digli puno brže i taktički je Slaven promijenio neke stvari koje su poslije rezultirale i našom boljom igrom. Po meni, Slaven je najviše zadovoljan što je dobio
možda sad 2-3 igrača na koje može koristiti. To je najveći dobitak za našu reprezentaciju uz jednu dobru atmosferu, jer mi smo normalno došli iz jednog neuspjeha i normalno da onda jedna dobra atmosfera koja se znači dobija samo kroz pobjede za nas u ovom trenutku vrlo, vrlo bitna i da dobijemo svi više znači povjerenja za ove kvalifikacije koje dolaze. Apsolutno, to ćemo još sve zaključiti nakon utakmice s Estonijom, kada će ponovno s nama biti i Elvis i Skorija u Zagrebu, dakle u srijedu utakmica s Estonijom. Evo toliko, cijeni gledatelji iz Osijeka, pobjeda još jedna hrvatske reprezentacije 2-0 nad Velsom. Hvala vam na pozornosti, doviđenja. Hvala još jednom, gospodine. Hvala i doviđenja. We'll be right back.